Dan. Dobar dan. Čuli smo to, ali nadležne službe nisu isti. Želiš li cijepiti? Do sada je došlo na podijelu cijepljenih i necijepljenih. Ne želim se testirati, želim se testirati, da mi pravo izbora. Postavlja se pitanje zašto se cijepljeni ne trebaju testirati, koji su tamo dobro i prenijeti. Treba Đanić je da mi nekako u strumu da treba nositi, samo zato što ja nisam cijepljen. A mislim da oni koji su cijepljeni imaju samo da razbole i da prenose bolesti kao oni koji su cijepljeni. Da što je radi, znači da smo stali.